Logično. Čovjek u svojem ponašanju nikada nije vidio ništa krivo. Kada je krio nepotizam, nosio novac, zataškavao nasilje i zlostavljanje, sve mu je to bilo okej, pa zašto bi sada bilo čudno da nakon pritvora odmah dolazi tražiti pare na Hrvatsku radioteleviziju. Mislim, cijeli ovaj cirkus oko Hrvatske radiotelevizije je skandalozan. Da bi ljudima pojasnili zašto je ovo toliko bitno. Dva su razloga. Prvi, onaj na prvu loptu, je zato što se u slučaju glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije radi o osobi koja upravlja sa preko milijardu kuna koja dolazi direktno iz džepova hrvatskog građana. Svi koji plaćaju pristojbu za takozvanu RTV pretplatu direktno daju novac kojim upravlja glavni ravnatelj. I zato je izuzetno bitno koja je ta osoba. Ali bitnije od toga, Hrvatska radiotelevizija bi trebala biti neovisan javni informacijski servis koji proizvodi nepristrane vijesti, ali isto tako koja proizvodi sadržaj koji nije nužno komercijalan, ali je za očuvanje kulturne baštine svakog društva bitan. Hrvatska radiotelevizija ne radi ni jedno niti drugo. Jučer smo od novinara imali prilike čuti kakvim su pritiscima izloženi i na koji način im se, neću reći sugerira, nego ih se prisiljava koga da guraju u prvi plan, kome da daju prostor, a koga i kako da napadaju. Ovakva Hrvatska radiotelevizija kakvu danas imamo nam ne treba. Danas su vladajući u procesu izbora glavnog ravnatelja ipak uspjeli jednu stvar napraviti. Uspjeli su ne zabrljati proceduru. Uspjeli su barem osigurati da dobijemo prijedlog. Međutim, skandalozno je na koji način taj prijedlog brani. Postavili smo predlagateljici nekoliko vrlo konkretnih pitanja. Postavili smo joj pitanje hoće li prestati tužbe protiv novinara. Postavili smo pitanje hoće li prestati cenzura na Hrvatskoj radioteleviziji. Postavili smo pitanje hoće li se napokon sa tom milijardom kuna početi transparentno upravljati ili će dalje novac curiti u džepove podobnih. Znate koji smo odgovor dobili? Citiram. Pa ne kandidiram se ja za glavnog ravnatelja. E poštovana gospodo iz vladajućih, vi ga predlažete. I vi snosite odgovornost za to kako će ta osoba upravljati Hrvatskom radioteleviziji. I razlika u odnosu na prošli tjedan je što su napokon shvatili kako ispoštovati proceduru i naučili kako ispravno sazvati odbor. Ali i dalje je sukus svega toga tko jači, taj tlači i na taj način ćemo dobiti novog glavnog ravnatelja Hrvatske radioteleviziji.